Put oslobođenja. Put povjerenja. U Parizu je završeno plenarno zasjedanje međudržavnog tijela za borbu protiv pranja novca. Važna vijest za građane i privredne subjekte je da je naša zemlja skinuta sa sive liste, što je potvrda da smo uspjeli otkloniti sistemske nedostatke u vezi sa borbom protiv pranja novca i financiranja terorizma. Za ispunjavanje uslova fatva bilo je neophodno donijeti više od 20 akata i zakona u posljednjih 16 mjeseci, čime je u potpunosti realiziran akcioni plan koji su vlasti naše zemlje dogovorile sa ovim međudržavnim tijelom. To u stvari znači da smo u potpunosti otklonili probleme sa kojim se susreću privredni subjekti, posebno u platnom prometu između banaka u Bosni i Hercegovini i banaka u inostranstvu, i svakako smo otklonili sve probleme sa kojim se naši građani susreću prilikom bilo kakvih financijskih transakcija sa inostranstvom. Praktično su prihvaćena sva pravila igre koja su propisana za zemlje koje žele imati platni promet sa međunarodnim subjektima, firmama i građanima. Benefite će osjetiti i pravni subjekti i građani. Transferi neće biti posebno kontrolisani. Transferi koje prave firme prema domaćim proizvođačima koji su im isporučili robu neće biti pod posebnom kontrolom. Financijski transferi familije prema članovima porodice u Bosni i Hercegovini neće biti kontrolisani po kom osnovu stižu, zašto, i neće biti vremenskog odlaganja takvih transfera. Zbog nedostataka u pravnom sistemu Bosne i Hercegovine posljedice su trpili građani i privredni subjekti. Njihove transakcije sa inostranstvom bile su strogo kontrolisane i usporavane. Zbog te sive liste imali smo probleme da je transfer novca i za ljude i za preduzeća duže je trajao nego što je to normalno u normalnom poslovnom svijetu. Znači, obično su transferi trajali 4-5 dana, ovako će se svesti na dan, dva, i vjerovatno su nam troškovi tih transfera bili nešto veći nego što je to normalno. Međudržavno tijelo za borbu protiv pranja novca FATF okuplja više od 40 zemalja iz cijelog svijeta. Bosna i Hercegovina je unapređenjem svog pravnog okvira, osim benefita za svoje građane i poslovne subjekte, dala važan doprinos ukupnoj borbi protiv terorizma i pranja novca.